Dragi učenici, dobrodošli u lekciju o kemijskoj i biološkoj zaštiti biljaka. Ovo je lekcija iz nastavnog predmeta tehnologija zanimanja za zanimanje pomoćni vrtlar, a namijenjena je učenicima 3. razreda srednje škole. Ako želite u bilo kojem trenutku zaustaviti ovu prezentaciju kako bi nešto pročitali ili pogledali, slobodno pritisnite znak za pauzu koji vidite na svojim ekranima. Jednako tako prezentaciju možete zaustaviti i ponovo pokrenuti i pritiskom na razmaknicu na tipkovnici svoga računala. Razmaknica je dugačka vodoravna tipka koju vidite na dnu tipkovnice ispod slova. Vjerojatno se sjećate iz prethodne lekcije kada smo govorili o štetnicima, da biljke tijekom rasta i njihovog razvoja često napadaju različite bolesti i nametnici. Sjećate li se možda nekih nametnika o kojima smo govorili u lekciji o štetnicima? Ako ste se sjetili nekih nametnika ili štetnika, bravo, svaka vam čast. Radi sprječavanja razvoja bolesti i nastajanja većih šteta na urodima, poljoprivrednici će koristiti različite načine zaštite biljaka. Jedan od tih načina je kemijska zaštita biljaka. Kemijska se zaštita biljaka provodi kemijskim sredstvima koji još nazivamo pesticidi. Razlikujemo 3 vrste pesticida. Prva vrsta pesticida nazivaju se insekticidi. Insekticidi su posebna kemijska sredstva kojima uništavamo insekte ili kukce. Insekticidi mogu imati brzo ili pak sporo početno djelovanje. Pogledajmo kada ćemo koje koristiti. Insekticide brzog djelovanja koristit ćemo onda kada zakasnimo sa zaštitom naših biljaka i kad su štetnici već napali biljku, dok ćemo insekticide sporog djelovanja koristiti pri redovnoj zaštiti naših biljaka kada smo sve učinili na vrijeme. Obzirom na mjesto njihove primjene na biljci, razlikujemo nekoliko vrsta insekticida. Prvi su insekticidi za tretiranje biljaka, potom oni kojima tretiramo tlo i sjeme, potom insekticidi za tretiranje žita i zrnatih mahunarki u skladištima, insekticidi za zaštitu drva, te oni za fumigaciju. Fumigacija je suzbijanje insekata plinom ili parama, što je vrlo opasan postupak i pri čemu treba biti posebno oprezan. Insekticide možemo osim toga podijeliti i prema načinu njihova djelovanja. Pa tako razlikujemo sistemske insekticide, to su oni koji su sadržani unutar biljke koju smo tretirali i djeluju tako što ih insekti unesu u organizam jedući te biljke. Potom tu su kontaktni insekticidi, oni su otrovni za one insekte koji dođu s njima u direktni kontakt. Kao što sama riječ govori, oni djeluju na štetnika izravno svojim dodirom. Osim toga postoje i prirodni insekticidi. Njih ne nanosi čovjek, već ih biljke same proizvode kao zaštitu od nametnika. Kada koristimo neki insekticid, potrebno je prije njegove uporabe dobro pogledati upozorenja na njegovom pakiranju. Na pakiranju insekticida naći ćemo podatke o tome za koje je biljke namijenjen, kako se koristi, te upozorenje o štetnosti. Sljedeća vrsta sredstava za kemijsku zaštitu bilja su fungicidi. Fungicidi su posebna kemijska sredstva kojima uništavamo gljivične bolesti biljaka. Gljivice mogu izazvati veliku štetu u poljoprivredi, posebno na nasadima žitarica, ali i na mnogim drugim biljkama poput vinove loze. Fungicide možemo koristiti na 2 načina. Kada želimo zaštititi biljku od gljivica prije nego što je ona napadnuta, kažemo da ih koristimo preventivno, a kada već bolesnu biljku liječimo od zaraze, kažemo da ih koristimo kurativno. Fungicide možemo podijeliti i prema mjestu primjene na biljci, pa ih tako dijelimo na fungicide kojima tretiramo sjeme i sadni materijal, potom fungicide kojima suzbijamo uzročnike bolesti u samom tlu, dakle provodimo dezinfekciju tla, i fungicide za tretiranje nadzemnih dijelova biljaka. I na pakiranju fungicida pronaći ćemo podatke o tome za koje biljke je namijenjen fungicid,
kako se koristi, te upozorenje o njegovoj štetnosti. Treća vrsta kemijskih zaštitnih sredstava su herbicidi. To su kemijska sredstva kojima uništavamo biljne korove. Znamo da su korovi nepoželjne biljke koje štete našim nasadima. Naši se nasadi natječu s korovom za vodu, hranjive tvari i svjetlo. Gust rast korova značajno će smanjiti urod ili otežati žetvu kod naših nasada. Korov možemo ukloniti na nekoliko načina, ručno, dakle čupanjem, strojno ili herbicidima. Postoje dva načina djelovanja herbicida. Selektivni herbicidi su oni koji djeluju protiv točno određene vrste korova. Druga vrsta herbicida su herbicidi širokog spektra. Oni djeluju protiv mnogih vrsta korova. Kao i kod prethodnih kemijskih zaštitnih sredstava, i na pakiranju herbicida naći ćemo podatke o tome za koje bilje je namijenjen herbicid, kako se koristi, te upozorenje o štetnosti. Sa kemijskim sredstvima potrebno je biti posebno oprezan. Herbicidi, kao i ostala kemijska zaštitna sredstva, mogu imati i negativan utjecaj na populaciju ptica, ali i drugih životinja, pa tako i samog čovjeka. Osim kemijske, postoji još jedna vrsta zaštita biljaka, to je biološka zaštita. Ona se temelji na stvaranju povoljnih uvjeta za živa bića koje uništavaju štetočine. Sredstva koja pri tom koriste djeluju samo na nametnike, a ne na druga živa bića. Ovdje ćemo vidjeti nekoliko primjera biološke zaštite. Na primjer, na velikim oranicama pomiješat ćemo usjeve različitih biljaka, primjerice kukuruza, krumpira i žitarica, da bi spriječili razmnožavanje štetnih organizama u velikom broju. Ili pak na rubovima oranica uz vrtove i kuće posadit ćemo biljke s puno nektara. Tako ćemo osigurati stanište kukcima koji oprašuju nasade i pticama i sisavcima koji uništavaju štetočine. Postoje neki kukci koji se hrane štetnim kukcima i njihovim ličinkama. To su primjerice bubamara, trčak i osa najeznica. Osim kukaca i neke druge korisne životinje, ali i biljke, uklanjaju štetnike. To su, na primjer, ptice pjevice poput sjenice, crvendača i crvenrepke, potom životinje kao što su žabe, ježevi i šišmiši, te biljke. Na primjer, kadifice ćemo posaditi uz gredice krumpira i rajčica kako bi ih zaštitili, češnjak i luk otjerat će puževe, a pelin, lavanda i dragoljub lisne uši. Za biološku zaštitu biljaka korisne su i otopine nekih biljaka, primjerice koprive, gaveza i buhača. Na slici gore vidimo biljku buhača, a dolje gaveza. Voda u kojoj su nekoliko dana bile namočene koprive izvrsno je primjerice zaštitno sredstvo protiv lisnih ušiju. Važno je da zapamtimo, primjenom postupaka biološke zaštite biljaka dobivamo zdraviju hranu i ne štetimo okolišu. Ponovimo što smo danas čuli. Biljke tijekom rasta često napadaju različite bolesti i nametnici. Radi sprječavanja razvoja bolesti i nastajanja većih šteta na urodima, poljoprivrednici koriste različite načine zaštite bilja. Jedan od načina je kemijska zaštita koja se provodi kemijskim sredstvima ili pesticidima. Pesticide dijelimo na 3 vrste. Na insekticide, koji su kemijska sredstva za uništavanje insekata ili kukaca, na fungicide, koji su kemijska sredstva za uništavanje gljivičnih bolesti, i na herbicide, koji su kemijska sredstva za uništavanje biljnih korova. Biološka zaštita, s druge strane, temelji se na stvaranju povoljnih uvjeta za živa bića koje uništavaju štetočine. Biološka zaštita bolja je za biljke, za tlo, za vodu, za životinje i samog čovjeka.
A ovo je vaš zadatak. Koristeći internet saznajte sve što možete o biološkoj zaštiti bilja. Zapišite nalaze u bilježnicu. Pročitajte jedan članak s interneta na temu ekološke poljoprivrede. Zapišite pitanja koja imate nakon čitanja toga članka i pošaljite ih svom nastavniku tehnologije zanimanja, kako bi vam na njih odgovorio. Želim vam ugodno učenje.